sport. Početkom ove sezone, točno u sredini rujna, razgovarali smo s trenerom športskog gimnastičkog kluba Sokol Sisak Georgijem Kazakovom, a sada točno je sredina lipnja i malo ćemo se osvrnuti na gimnastiku u proteklih pola godine, ali i najaviti što nas sve očekuje u nastavku. Za početak veliki pozdrav, sportski pozdrav Georgiju Kazakovu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Bili ste ovdje 15. rujna, bili ste ovdje sa jednim momkom koji je u međuvremenu dobio i nagradu za najboljeg sportaša Sisačko-moslavačke županije za 2014. godinu. Ćemo malo za početak o tome. Pa, to je jedno priznanje što određuju ekipa stručnjaci. Ja sam naravno ponosan na to. Još ponosniji mora biti sami Krešimir Majdančić. To je za određeno razdoblje. Automatski nakon to priznanje slijedi rat za sljedećih natjecanja koji mogu reći da ide dobro, ali nismo baš uspješni do sada. Pričamo u zadnjih 6 mjeseci, zato što nismo uspjeli izboriti normu za svjetskih kupova. Razlozi tu su mnogo, neću ja to komentirati, trenutno nije ni to najvažnije, ali mi nastavljamo raditi i sam siguran da ćemo uspjeti. Osim Krešimira, još jedno priznanje došlo je u vidu sportske nade, Borna Matić. Borna je, neću reći nasljednik, ali ide po stopama Krešimira. Mogu tu dodati još 2-3 imena koji nisu zanemariti ovu godinu, ako ne do kraju. Sljedeću godinu sigurno će oni se čuti sa dobrim rezultatima. To su Augustin Plavec, to je Vit Trtanj. Neću spominjati svi ostali dečki i cure, ali mi naistina imamo talentirani, kvalitetni i djeca koji vole i raditi. Vidjelo se to i po rezultatima ove godine. Neki od spomenutih su izborili dobra mjesta na nekim spravama gdje prije nisu. No, krenimo od natjecanja u Hrvatskoj. Športski gimnastički klub Sokol nastupa u regiji Sjever. Prvo kolo odigrano je u Nedelišću. Kako ste tamo prošli, koliko ste zadovoljni? 2 rečenice u te natjecanje. Regionalne natjecanje su praktički kvalifikacije za završnice Kup Hrvatske u B, C i D program. Ja ću ipak malo se vratiti na 2014. godina gdje svi naši sudionici na završnice Kup Hrvatske u seniorsku kategoriju, a to su D program Matej Šaban, C program Filip Šuprina, B program Erik Matija Pandurić i naravno u A programu, vrhunskom programu Krešimira Majdančića. Svi su oni prvaci u više boju. Znači svi muški kategorije smo mi ipak dobili, pobjedili smo u tim kategorijama, što je nešto vrlo retko u gimnastici, zato što teško se stiže do seniorske kategorije, teško ostaju djeca do te svojih 16 i više godina. Prvo kolo regija Sever je prošlo na sljedeći način. Mi smo sudjelovali samo sa 9 dečki, samo u muškoj sportskoj gimnastici, gdje svi su dobili medalje i za sad svi se plasiraju. Ali je potrebna još jedna pobjeda, zato što se uzimaju 2 najbolji od 4 kruga natjecanja. Znači to što je sljedeći vikend u Sisku je vrlo važno za nas natjecanje što se tiče Kup Hrvatske. Sa curama nismo bili zato što imamo totalna promjena generacije. Imamo novi, mlađi cure koji na prvu kolu nisu uspjeli se pripremiti, ali evo sad u Sisku već su pripremljeni na neku srednje nivoa i očekujemo za u budućnost utpunih dobrih rezultata. Neću spominjati imena, zato što ipak mora proći 1-2 natjecanje da se te cure malo ubigraju ovako, ipak natjecanje je natjecanje. Ovdje ja imam kalendar natjecanja i lijepo je vidjeti kad je pod naslovom turniri Nedelišće, Zagreb, Samobor, ali i Sisak. Pred nama je sisački gimnastički vikend, nismo mogli naći bolji tajming za najaviti. Govoreći o suspenzoru, danas je ponedjeljak, vikend traje 3 dana, pa evo, ajmo u detalje.
U biti vikend traje 3 dana za natjecatelji, organizatori i svi koji su povezani sa natjecanjem. Program Sisačkog gimnastičkog vikenda je sljedeći. 19. lipnja je organizacijski dan i dan za treninzi. To znači da moramo složiti dvorana Brezovice. Tu ću ja iskoristiti svoju mogućnost da zahvalim svim radnicima, dejatelji u dvorani koji uvek su bili u naš susret, puno toga su nama pomagali. Sljedeći dan je jedno vrlo interesantno natjecanje koje po 3. put organiziramo, a to je program, vrhunski program gimnastika za mlađi kategorije. Odredili smo 3 kategorije, naravno po pravilima Hrvatskog gimnastičkog saveza, i za senjore i senjorke jedini u Hrvatskoj imamo natjecanje u parova, gdje se natječu cura i dečko, senjor i senjorka, protiv ostalih parova. Makar da su teški vremena, u ta kategorija ima i novčana nagrada. To je jako interesantno natjecanje. Svi koji se interesiraju od jaka teška gimnastika, naravno interesantna i prekrasna za gledat, mogu doći slobodno u 11 do 14 sati u subota, a može i malo ranije, zato što natjecatelji već sat i pola prije ulaze, zagrijavaju se, probaju, spremaju se za natjecanje. To je što se tiče to natjecanje. Praktički drugo kolo regije Sever je u nedelja u 9:30 počne. Tu imamo puno sudionika, znači između 160 pa i do 200, koji se natječu za 50 mjesta za završnice Kup Hrvatske. Natjecanje će trajati negdje do 16-17 sati. Ja bi iskoristio priliku da pozovem svi koji hoću vidjeti nešto lijepo, nešto interesantno, jedan sport koji ću ponoviti ko svima je temeljni za svi ostali sportova. Uključeno njihovi roditelji, rodžbini i svi koji hoću pogleda sve to što sam najavio, neki izvole. Dođite, ulaz je besplatan, pa čak možete neki interesantni stvari pogledat koji će biti u predvorju, pa i ispred dvorani. Za to sad neću pričati, zato što ipak moramo imati malo iznenađenje. I to je, još jedan put pozivam svi koji su zainteresirani, a i koji nisu, da dođu na jedna lijepa priredba gimnastička. Čuli ste i besplatan ulaz, dakle svi za vikend u Sisačku dvoranu Brezovica. I Georgij, riječ za kraj. Pa ja bih zahvalio našim pokroviteljima, a to su Županija Sisačko-moslavačka, grad Sisak, zajednice županije i grada, koji su uključili to natjecanje u svojim programima, godišnjim programima. Bih zahvalio puno sponzora koji su se dobro ponijeli prema nama, makar da znate da mi smo sport koji ne zahtijeva neki veliki sredstava i svaki se što malo može pomoći, mi smo zahvalni za to. Hvala lijepo i sretno za vikend. Hvala i vama. Suspenzor.